Do najmlađe mjesne zajednice na području grada, osreda Gradina, nije više ostao ni metar makadamskog puta. Asfaltom su danas pokriveni i posljednji metri više od 3 km duge dionice puta. Ranih godina asfaltiranje se radilo u kratkim dionicama od 300 do 400 metara, što je bilo presporo. Gradska uprava i na čelu sa gradonačelnikom i resorna služba je zapravo kompletnu dioncu koja je makadamska u dužini od 1,3 km ove godine asfaltirala, naravno stvari prethodnih godina u određenim dužinama, i evo danas smo na kraju, znači evo završetka tog makadamskog puta kojim se odvija i autobuski javni prijevoz, pa je s tim u vezi, znači evo, i to neka pogodnost i za mještane i za prijevoznike. Za mještane ove mjesne zajednice reč je o značajnom projektu, što je vidljivo i po velikom broju njih koji su po hladnom i kišovitom vremenu pratili završetak radova. Za moje selo ovdje znači sve, jer ovdje je do sad smo mogli samo ovoliko da sanjamo. Ja bih najvolio da se zahvalim našem gospodinu gradonačelniku Fuadu Kasumoviću koji je izdvojio sredstva za ovo i gradskoj upravi. Za mještane ove mjesne zajednice sa više od 70 domaćinstava asfaltiranje ovog puta je bio prioritet. To neće biti kraj, međutim, unapređenja putne infrastrukture. A gradska uprava će u narednom periodu da izdvoji određena financijska sredstva kako bi se asfaltirao, odnosno rekonstruisao i stari put gore prema selu Gradina. Vrijednost ovog posla je bila 270.000 maraka sa PDV-om. Za Zenica Info, Danko Trabar.